Tjedan solidarnosti zajedništva s crkom i ljudima u Bosni i Hercegovini u Šibenskoj biskupiji na poseban način obilježen je u Vodicama. U prošlu nedjelju u Vodičkoj župnoj crkvi na Šašća Svetog križa jutarnja misna slavlja predvodio je svećenik Banja Lučke biskupije velečasni Davor Klečina. Vjernicima je predstavio život crkve i Hrvata u Bosni i Hercegovini. Naglasio je kako su Hrvati u domovini i Hrvati u Bosni i Hercegovini jedno i neraskidivo su povezani. Crkva u Bosni i Hercegovini ne može sama, mi doista tamo ne možemo sami bez pomoći i one konkretne materijalne, ali i duhovne, moralne, ne samo od crkve u Hrvatskoj, nego od sveopće univerzalne crkve, jer crkva u Bosni i Hercegovini je još uvijek crkva koja trpi, koja pati, koja se nalazi na vjetrometini, da tako kažem, i raznih i političkih i međunarodnih interesa. To je tako bilo uvijek, Bosna je uvijek takva bila, evo i dan danas je. Znamo da je Bosna još uvijek nesređena država, da mnoge stvari tamo ne štimaju, da mnoge stvari se tamo održavaju na umjetan način zbog prisutnosti međunarodne zajednice. Zatim Bosna također, crkva u Bosni i Hercegovini pruža i svjedočanstvo i ekumenskih susreta međureligijskih, što je za crkvu također vrlo važno. Vidimo da Papa i svojim primjerom pokazuje nama kršćanima evo, kako treba, da zaista trebamo uvažavati sve ljude, da taj dijalog mora biti na razini i sa drugim crkvama kršćanskim, ali i sa drugim vjerskim zajednicama. Evo, vi ste župnik u Bosanskom Grahovu, Drvaru, Ključu i Bosanskom Petrovcu. Evo, kakav je konkretno život Hrvata i koliko ima Hrvata u tom dijelu Bosne i Hercegovine? Pa, taj jugozapadni dio Bosne i Hercegovine, odnosno naše Banjalučke biskupije, je poprilično pust kraj i prije to su bili pasivni krajevi, a evo nakon zadnjeg rata to područje se jednostavno ispraznilo od stanovništva i tamo sada živi sveukupno možda negdje oko 650 katolika, najviše u Drvaru 500 katolika, zatim u Bosanskom Grahovu 150 i u Petrovcu i Ključu jedan neznatan broj Hrvata katolika. Ali evo, ima nas koliko nas ima, mi tamo živimo, jeli, ne damo se, što se kaže, naši ljudi tamo evo našli su svoj novi život, imaju posao, riješili su svoje stambeno pitanje. Mi smo manjina tamo u tim krajevima, evo 10% populacije i zanimljivo je da u Ključu i Bosanskom Petrovcu manjina smo među muslimanskom većinom, a u Grahovu i Drvaru manjina smo među pravoslavnom većinom. Tako da mi doista imamo priliku svjedočiti, dati jedno lijepo kršćansko svjedočanstvo vjere, ali također i suživota sa braćom pravoslavcima, a također i sa muslimanima. Evo, spomenuli ste neraskidivu vezu između Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Hrvatska ne može bez Bosne i obratno. Tako je, evo, to sam baš i sinoć u Vodicama naglasio. Mi jednostavno ne možemo jedni bez drugih. Puno je razloga zbog čega je to tako, evo, i uzmimo samo geografski, jeli, Bosna je jednostavno srce Hrvatske, utroba Hrvatske i to su jednostavno neraskidive veze. Nažalost, politika je učinila to što je učinila, digla je, tako kažem, nevidljivu barijeru ovih zadnjih 15 godina između naše dvije države, između našeg naroda koji je jedan narod. Ja to volim slikovito reći, čini mi se da je nekad ljudima u Hrvatskoj bliži Čile i Paragvaj nego Bosna i Hercegovina, ali mi u crkvi nikad nismo tako razmišljali, mi smo uvijek evo, nastojali rušiti te barijere, rušiti te granice i ako igdje, onda se u katoličkoj crkvi uvijek to i propovijedalo i živilo i to zajedništvo i solidarnost među našim narodom u dvije države. Evo i za kraj ovog kratkog razgovora možda poziv svim gledateljima da dođu u ovaj zapadni dio Banja Lučke biskupije i posjete ova četiri lijepa grada gdje ste vi župnik. Tako je, evo baš sam to danas rekao i Vodicama i sinoć na predstavi ljudima kad dođu do Knina, do kraljevskog grada Knina, da se ne zaustave na tvrđavi Kninskoj, nego da malo produže preko Dinare, da dođu u Bosansko Grahovu, u Drvar. Evo to su prekrasni krajevi, Bog nas je obdario predivnom ljepotom, prirodnom ljepotom, a naravno tu i drugi motiv je i upravo zbog toga što mi tamo živimo kao Hrvati, kao katolici, a ako Bog da, mi se nadamo da će Sveta Stolica i proglasiti za koju godinu blaženim naše svjedoke vjere, naše svećenike, župnika u Grahovu, Don Jure Gospodnetića i župnika u Drvaru Maksimiliana Nestora koji su 1941. godine podnijeli mučeničku smrt, ubijeni kao
prve svećeničke žrtve crkve u Hrvata na području bivše Jugoslavije i evo mi se nadamo da će, ako Bog da, za koju godinu oni postati blaženima, blaženici i sveci, a to je dodatan motiv i našim ljudima iz Hrvatske da nam dođu i da nas posjeti. U Vodice se za vrijeme Domovinskog rata doselio velik broj Hrvata iz Bosne i Hercegovine. Župnik Don Franjo Glasnović naglasio je kako su Vodice dobar primjer uključivanja doseljenih vjernika u život grada i župne zajednice. Svaki čovjek, vjernik, ima potrebu za onim duhovnim, pa onda i naša subraća iz Bosne i Hercegovine, kada su došla ovdje, još je tada bio moj prethodnik, dugogodišnji župnik Don Frane Šimat, oni su se nastojali uključiti evo u ovu zajednicu, jer i kako oni stariji, tako i djeca, kroz sakramente, kroz nedjeljne euharistijska slavlja i ono sve što je povezano s duhovnim životom ove župe. Nadalje, nastojimo izgrađivati to zajedništvo, zajedništvo župe, iako postoje koji put možda i različiti pogledi, razmišljanja, možda i različiti mentaliteti, ali sve to nastojimo evo ujediniti u zajedništvo, jer Gospodin nas poziva i Božja riječ da živimo zajedništvo. Crkva je zajedništvo onih koji vjeruju u istoga Gospodina, koji slave Gospodina u Euharistiji i koji nastoje evo to što slave živjeti, a onda je to nama kršćanima poziv da ono što živimo u svojoj vjeri, to i svjedočimo i pokazujemo. Na poseban način, evo, godina milosrđa nas poziva da budemo milosrdni, a i ono što je crkva na nacionalnoj razini željela uz ovaj tjedan solidarnosti, jest biti solidarni kako na duhovnom području, onda i na materijalnom s našom braćom i sestrama u Bosni i Hercegovini, pa evo i ove akcije kroz nekoliko godina u našoj župi, gdje su se posebno angažirali članovi zajednice Bosne i Hercegovine, našoj Šibensko-kninskoj županiji, koji su evo i ovdje u našoj župi, doprinosi evo toj izgradnji zajedništva, ali i tom tjednu solidarnosti koje crkva slavi upravo u ovu nedjelju. Cijeli protekli tjedan u župi Vodice molilo se za Hrvate u Bosni i Hercegovini.